kad bi me barem prikazala u boljem svijetlu, ako ne sretniju, a ono barem aktivniju, bržu, ne toliko podložnu banalnosti, kad bi barem bila dociranija, kad bi barem bila o ljubavi i o neočekivanim shvaćanjima koja su važna na naš život, pa i o zalascima sunca, pticama, kišnim olujama i snijegu. Neobično je sjetiti se kako smo nekada razmišljali, kao da je cijeli svijet naš, kao da nema nepredviđenih okolnosti, kao da nema granice, kao da smo mogli slobodno i uvijek oblikovati i preoblikovati sve prostranije prostore naših života. I ja sam bila takva, i ja sam to činila. Svaki mjesec puno pazim na krv, za strebu, jer ako dođe, nisam uspjela. Ponovo nisam uspjela ispuniti očekivanja koja su ostala i moja. Nekada sam razmišljala o svom tijelu kao sredstvu za uživanje, ili kretanje, ili kao napravi za izvršavanje moje volje. Moglo mi je poslušiti za trčanje, za pritiskivanje ovih ili onih tipaka, za poticanje događaja. Bilo je ograničenja, ali moje tijelo je ipak bilo elastično, jedini, čvrst, nerazdvojni dio mene. Tu je riječ upotrebljavala za sve suviše pogano, nemoralno i grozno što je moralo prijeći preko uspjehan život je samo onaj koji se izbjegavaju stvari, isključivo stvari. Dakle se stvari ne događaju pristojno i nisu zdrave za te, nimalo. Smežuraš se kao suha jabuka, no mi više ne smijemo ni njegovati ten, to je zaboraviti. Plaši me, jer u njezinu glasu čujem samo ravnodušnost i nedostatak volje. Jesu li je zbilja to učinili? Oduzeli joj nešto? Što? Nekada njoj toliko važno? Kako i da očekujemo od nje da nastavi živjeti svojom predložbom u njezinoj hrabrosti, da je proživi i živi kad ni sama ne mogu? Šetnji suštinja zapravo može ukazati na otpor žena prema činjenici da živimo u 21. stoljeću u kojem ne samo da što više naših prava ispunjava, nego i već postojeća prava. Kako mi smo posebno mi zadovoljstvo sudjelovati u ovom projektu, jer je ovaj roman postao jedno od preporučenih dijela za školsku literaturu u srednjim školama, pa se nadam da će naši učenici ljepše da zanimljivije čitati ovaj roman, ako znaju da će naša priča koja je prelazila na sve nas, koje smo će posjedovati. Da li gledate na položaj žena u društvu? Upravo smo ovim performansom htjeli naglasiti. Na papiru prava su tu, ali u praksi svjedočimo svakim danom činjenici da naša prava samo deklarativna, a nažalost sve su jače desne struje koje već postojeće nam prava pokušavaju. Samo želimo da se ispuni ono što je svakog civiliziranog društva, to je pravo na